Da li ste spremni doživjeti advent u Petrinji, gdje imate ove prekrasne ukrase koji izgledaju malo kao kur, gdje mali čelični dečkići trpaju kornjače sa zvoncima, gdje su ove male kućice čarobne gdje ćeš trošiti novac, gdje je ova čarobna kućica i ima malo drugčije proporcije, gdje je bor pod tolikim naponom da mora biti ograđen ogradom, gdje imate ovu veliku bombu iz crtića, gdje imate ovo predivno srce i možete se ovako selfijati u njemu, gdje imate ove predivne jelenere što mogu ovo raditi, gdje imate crkvu kad želite hvaljen Isus i Marija, gdje imate nogometaše s prvenstva koji pokušavaju napraviti penal. Također imate Djeda Mraza u stvarnoj veličini, ogroman kip našeg bivšeg predsjednika Sanadera, onaj emoji iz tipkovnice, borove koje će neki vandal potrgati nogom subotom i binu gdje će za badnjak vjerovatno pjevati Thompson. Onda dođite na advent u Petrinju, jer ovdje je najbolji advent ikada. Ni u Bukureštu nije ovak. Zajebi putovanje u Beč koje si kupio. Dođi kod nas, jer ovdje imaš i ovo, tu, vilen konjiće i crkvu. Sponzorirao grad Petrinja i natjerali su me da ovo kažem. I da vam čestitam da vas imate svaki sretan vam Božić i da im vam Božić i da imate pod borom godišnji. Nije li ovo krasno? Jer mi svi volimo slaviti Isusov rođendan tako da trošimo masu struje i masu novaca u trgovinama.